Iza nas su 4 korizmene nedjelje. Za kršćane korizma je važno razdoblje posta i odricanja, rasta u vjeri. Danas će nam profesorica Sanja Vulić reći koji se sve nazivi koriste u puku za prve 3 korizmene nedjelje. Prva korizmena nedjelja najčešće se naziva samo čista nedjelja. U Čakavaca je to čista nedija, a u Štokavaca i Ikavaca čista nedjelja. Čista nedjelja u Hrvata u istočnoj Hercegovini oko Stoca, to je vrlo često čista nedjelja i različite su druge glasovne inačice tog tipa, ali zanimljivo je recimo ime iz Komiže na Visu gdje je to nedija od purgatorija prema latinskome purgacio, čišćenje, ili pak u Vinišima kraj Trogira gdje je to nedjelja pepelnica. Za drugu korizmenu nedjelju, to jest nedjelju koja slijedi iza čiste nedjelje, južni Čakavci vrlo često govore pa čista nedija. U Novoštokavaca i Ikavaca to je vrlo često pa čista nedjelja. Kod šohačkih Hrvata je to pa čista, pa čista, pa čista, zavisno o govorima. Ime je dobila po tome što stari prefiks pa zapravo znači nakon, poslije, opet, pa je to zapravo još jedna čista nedjelja. Zato je i karaševski Hrvati u Rumunjskoj zovu pak čista nedjelja. I za treću korizmenu nedjelju nalazimo pravo bogatstvo nazivlja u različitim hrvatskim govorima. Treću korizmenu nedjelju južni Čakavci zovu obično brezimena nedija. U Novoštokavaca i Ikavaca ona je često bezmena nedjelja. U šokačkih Hrvata brezimena, brezimena, brezimena. Zanimljivo je da pojedini karaševski Hrvati tu nedjelju zovu buzumenjača. Sutra slijede nazivi za četvrtu korizmenu nedjelju. Jučer smo čuli kako se sve nazivaju prve 3 korizmene nedjelje diljem Hrvatske. Čista nedjelja, pa čista nedija, brezimena, uz mnoge druge varijacije. Danas je na redu četvrta korizmena nedjelja. Četvrta korizmena nedjelja nalazi se na sredini korizme, velikog postnog razdoblja za kršćane. Pa je zbog toga u Čakavaca ona vrlo često sredoposna ili sridoposna nedija. U Novoštokavaca i Ikavaca to je sridoposna nedjelja, a opet kod šokačkih Hrvata to je sridoposna, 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 zavisi gdje se, u kojim govorima se koji naziv rabi. Bokeljski Hrvati tu nedjelju nazivaju prepolovna, upravo zbog toga što se nalazi otprilike na polovici korizme. U Istri su nazivi za četvrtu korizmenu nedjelju povezani sa zdravljem. Ta se nedjelja naziva salus, jer latinski salus znači zdravlje, i to zbog toga što je u doba kada se održavao strogi korizmeni post za cijelo vrijeme korizme, to bilo vrijeme kratkoga predaha od posta. Dopuštao se taj dan i u četvrtak prije te nedjelje kratki predah, pa se i taj četvrtak također nazivao salus, a ponegdje se iz istoga razloga ta nedjelja u Istri nazivala i mali pust. I za petu korizmenu nedjelju postoji pravo bogatstvo nazivlja u puku. O tome više sutra. Nazivi 5 preduskrsnih nedjelja dočaravaju događaje vezane uz to doba godine. Osobito je mnogo imena za petu korizmenu nedjelju, koja opisuju da se u to doba godine ne svira, ne pjeva, čak ni zvona ne zvone. Imena pete korizmene nedjelje pokazuju osobine toga razdoblja prije cvjetnice. Petu korizmenu nedjelju Čakavci obično nazivaju gluha nedija, gluho nedija, glušnica ili gluščica. To je zbog toga što je nekoć na tu nedjelju
u crkvi se ne samo što se nije pjevalo ni sviralo, nego nisu ni zvonila zvona od toga dana pa sve do uskrsne noći. Zbog toga su i novoštokavci i ikavci tu nedjelju nazivali gluva nedjelja, glušna nedjelja ili glušnica. U Šokaca je ona opet gluva nedjelja vrlo često, a u karaševskih Hrvata u pojedinim govorima ta nedjelja je gluvač. U nekim govorima naziva se crna nedjelja. U gradišćanskim govorima to je črna nedija ili černa nedija, a u Kajkavaca, recimo u Podravini je to vrlo često crna nedela, a također i u Hajmašu u Mađarskoj Baranji gdje su živjeli Hrvati koji su bili podrijetlom iz Ogulina, oni su je također nazivali crna nedjelja. Taj naziv nastao je po običaju prekrivanja raspela crnom tkaninom, dok se danas raspelo prekriva tamno-ljubičastom tkaninom. Gradišćanski Hrvati su vjerovali da nije dobro da na tu nedjelju pada kiša. Pa odatle i poslovica, ako je mokra crna nedija, vaš jetvi nije će biti obilja. Ili ako na crnu nediju godina curi, za sejaka dobro ni, jer se godina rabi u značenju kiša. Stoga vam želimo suhu i sunčanu petu korizmenu nedjelju, da bi trud na zemlji urodio obilnim plodovima.